Dobro večer svima. Evo, hvala vam što ste pričekali. Čekali smo malo da se da vrućina popusti, tako da Lovro može u miru i ugodno održati koncert. Prije nego što najavim Lovru, htjela sam samo reći da za vrijeme koncerta konobari se neće šetati. Tako da ako neko želi još nešto naručiti, možete to naručiti sada i onda lijepo uživati u njegovom koncertu da ga ne smetamo dok svira. Znači, ovo nam je treći koncert u nizu Zagreb Guitar Festivala. Ne znam jeste bili na prva dva. Imali smo prvo natjecanje koje smo sjajno odradili. Minimalno nam se smanjio broj polaznika i strašno smo zadovoljni s tim. Prošli tjedan je bio Bireli Lagren, Mate Matišić. Onda smo utorak imali Miroslava Tadića i Ivet Holzvart. Sjajan koncertić. I večeras, naravno, imamo koncert mladih umjetnika, s obzirom da je Zagreb Guitar Festival od prvog dana orijentiran na mlade. Meni je iznimna čast i moram reći da sam strašno ponosna što danas ovdje svira Lovro. Lovro je pobjednik prvog Zagreb Guitar Festivala i nekako se stalno srećemo. Kako mi rastemo, tako raste i on. I on je ovdje nastupa ne kao pobjednik Zagreb Guitar Festivala, nego kao pobjednik Eurostrings natjecanja. Eurostrings natjecanje je natjecanje na kojem imaju pravo nastupanja samo pobjednici festivala evropski. Znači, to je svojevrsna Eurovizija klasične gitare, čisto da imate dojam koji je uspjeh Lovro postigao. On je trenutno na evropskoj turneji, čeka ga američka turneja i ja se iskreno nadam da će mu taj Eurostrings barem malo promijeniti život na bolje u profesionalnom smislu, a sve što je dobio je zaslužio. Evo, ja se želim vam da uživate u njegovoj glazbi. Nakon njega završit ćemo ovaj prvi ciklus Zagreb Guitar Festivala sa jednim mladim zagrebačkim bendom koji se zove Ad Hoc, a to je novi projekt Zagreb Guitar Festivala gdje ćemo svake godine birati mladi bend kojim ćemo isto pomoći da se promovira, kao da to bude jedna platformica na kojoj će imati prve svirke, pa onda kad ih tu neko čuje, možda ih angažira za dalje. Evo, uživajte u Lovri i molim vas samo kad krene koncert da ga pustimo da muzicira. Hvala vam puno. Lovro Peretić.
Dobro večer svima i dobrodošli na koncert. Evo, nema tiskanih programa, pa ću ja najavljivati što ću svirati. Isto tako, ako želite vidjeti napisano, postoji na stranici Zagreb Guitar Festivala na Facebooku. Ali evo, znači, započeo sam koncert sa tri stavka iz šeste cello suite Johana Sebastiana Bacha. To su bili preludi, Almant i Courant. Originalno pisano za violončelo i aranžirano za gitaru od hrvatskog čelista Valtera Dešpelja. Pa evo, program ću nastaviti sa skladbom jednog nizozemskog skladatelja koji se zove Karel Arnoldus Kreivanger i to su varijacije na jednu temu, na ariju iz opere Der Freischütz Karla Marije von Webera. I znači, započinje sa uvodom, onda slijedi tema i varijacije na tu temu. Thank you.
Slijedi jedna skladba, skladba jednog mladog turskog skladatelja, Ozana Koskuna. I to je skladba koja je zapravo prošlogodišnja pobjednička skladba natjecanja Eurostring za kompoziciju. Znači isto tako kako postoje natjecanje za gitariste, za sviranje, tako isto postoji za kompoziciju. I evo, ovo je pobjednička skladba, zove se Dvije fantazme.
Sljedeća skladba je skladba Domenika Scarlattija, talijanskog skladatelja, i to će biti sonata K380, koja je originalno pisana za čembalo, a ja ću izvesti u aranžmanu Carla Marchiona, talijanskog gitarista. Thank you.
Prije nego što nastavim na posljednju skladbu večerašnjeg programa, htio bih zahvaliti organizaciji Eurostrings, platformi Kreativna Europa i Zagreb Guitar Festivalu, bez kojih ovaj koncert ne bi bio moguć. I također Ružici i Borisu Cilinečkom, koji vrhunski sve to vode i organiziraju, tako da evo, hvala. I osim toga, htio bih reći, znači nakon koncerta, pozivam sve da ostanete, zato što će nastupiti mladi band Ad Hoc. I evo, zadnja skladba na programu bit će fantazija na motive iz Verdijeve opere La Traviata. Tako da, evo, to je nešto poznato, mislim da ćete svi barem po neku ariju prepoznati. I, znači, skladba Franciska Tarege.
Evo, hvala svima i za dodatak ću odsvirati skladbu paragvajskog skladatelja Augustina Barriosa. Zove se Mazurka Apasionata. Thank you.
Peretiću. Molim sve koji dijele objavu na društvenim mrežama da tagiraju i njega i Zagreb Guitar Festival. Išlo je live snimka, tako da možete, ako hoćete, njemu malo i pomoći, možete dijeliti na svojim profilima. Sad ćemo napraviti 10-15 minuta pauzu, a onda ćemo da pripremimo pozornicu za mladi band Ad Hoc. Ovo je fenomenalna pozornica ljetna, ovak mali dašak New Yorka između staklenih i betonskih zgrada, ali zbog toga moramo završiti ranije. Znači, oni će svirati negdje 35 minuta, a vi se možete nakon toga ostati još ako hoćete družiti. Evo, hvala puno.